I ćao ljudi, opet i danas ću da vam pokažem moju kolekciju Tom i Jerry knjiga. Prva knjiga je zbirka u srednjem veku. Ova knjiga je od David Giuntija kao i ove knjige, sve knjige osim ove. I vidite, ove piše da je knjiga iz 2012. I ova je knjiga iz serijala Uzbudljive avanture Toma i Jerrya, kao što su i ove knjige. I ovdje ima igra. I onda imaju na nekim ovim stranama u ove Uzbudljive avanture Toma i Jerrya neki zadaci. I onda ovdje su na kraju informacije i kao što vidite knjiga piše ovdje i ovdje da je iz 2012. I onda ovdje su neke razne stvari, isto je iza na svim knjigama, vidjet ćete. Sljedeća knjiga je Zli duh iz lampe i vidite ako sam vam sve isto iza. I onda ovdje je druga igra, istog serijala kao i prošla knjiga. I onda ovdje ima pitanje. Znači ima zadaci i pitanja. I sada zadnja knjiga iz serijala Uzbudljive avanture Toma i Jerrya, Nevolja s pingvinom. I ovdje piše da je ova knjiga koštala 269 dinara. Koštala, sad bi vjerovatno duplo više. Isto iza. I vidite ovdje su različite ovdje igre. Ovdje sad za pingvine. I sada sljedeća knjiga je na nemačkom i ovo je Tom i Jerry Mein Soundbuch. Znači ovo je zvučna knjiga, ima 10 zvukova i nažalost ova knjiga više ne radi i ne mogu da zamenim baterije, neće da mi šrafciger radi. I ova knjiga je video bolje dane. I vidite i ovdje, isto ovdje piše da je iz 2012. Znači ova knjiga videla bolje dane. I ovdje su različite priče, ne razumijem toliko mnogo nemački, razumijem malo. I onda na primjer ovdje je neki zvuk, vidite ovdje je slika i ovdje imate sliku i ovdje bi pritisnuo i imao bi neki zvuk, ali više ne radi. I ove slike su uzete iz ovih strana i ovdje ne znam što se desilo. I sad se vraćamo na ove srpske knjige. Sljedeća knjiga je Pazi snima se, koja je isto od David Giuntija. I ovdje piše da je knjiga koštala 229 dinara. Izgleda ovdje piše da je iz serijala Pustolovine Toma i Jerrya. I onda ovdje su ostale knjige koje ste mogli da dobijete. I ove knjige, ova i ova knjiga su iz 2014. I onda ovdje pišu isto informacije, piše ovdje i ovdje da je knjiga iz 2014. I sada zadnja knjiga u ovom videu je Tom i Jerry Gusari na vidiku. Isto iza, iste knjige. I to je to. Hvala na gledanju ovog videa, ako vam se svidao, ostavite like, share i subscribe.